I ove godine na hrišćanski praznik usjekovanje glave svetog Jovana Krstitelja na Ozrenskom vrhu Gostiji, koji se nalazi na nadmorskoj visini preko 700 metara, okupio se veliki broj ljudi kako bi brali ljekovitu travu ivu. Branje ive vjekovni običaj stanovništva Ozrena, koje i danas vjeruje u neograničenu moć ove trave, ukoliko se ona ubere baš na ovaj praznik. Da je što prije ubere, poranila je ove godine Bosa Vasić. Ja sam Boga mustala u 6 sati i tako da sam se pripremila i spremila, a već Boga od jučije se pripremam. I dolazim svake godine ovdje, berimo travu, ljekovita je jako, ljekovita. Dobra je za čajeve, pomaže za želudac, pomaže za otvaranje apetita i tako, sabirim i lijepo mi je ovdje, dođem čist zrak, lijepo, nema šta. U poređenju sa prošlom, ove godine je pričaju berači manje ive. Jedan od glavnih razloga su vremenske prilike. Sitna je. Posve sitna nema to. Znam, prije par godina smo bili, baš bilo fino, a sad nema. Među razlozima nedostatka ive je i što berači ne znaju pravilno da beru ovu ljekovitu biljku. Mi pokušavamo da probudimo svijest među svima. Evo, danas smo tu okupili se i pripremili makazice da dijelimo beračima. Sve više se trava iva iskorjenije tu sa vrha Ozrena Gostilja, zato što čupaju sa korijenjem, ne bere se pravilno. Ubrana iva koristi se tokom godine kao čaj pomiješana s medom ili se potapa u rakiju. Oni koji na ovaj praznik krenu u berbu ive mogu da se okrepe uz čaj od ove ljekovite biljke koji se sprema za sve posjetioce. Čaj se sprema od prošlogodišnje trave i trave koje beremo tu jutro. Otprilike umjer pola-pola, trudimo se da imamo uvijek bar nekih zapreminski 160 litara, da svako ko dođe može malo da se osvježi. Po tradiciji iva se bere u zvuke ozrenskih instrumenata, šargije i violine. Mi malo pravimo atmosferu, na ovom čistom zraku družimo se, dođe narod, evo gledam izbijelje, imamo i prijatelje koji su tu krenuli, bude to lijepo, svako na neki način da doprinese. Od 2018. godine običaj branja trave i ive nalazi se na UNESCO-voj listi svjetskog nematerijalnog kulturnog nasljeđa, a od prošle godine pod zaštitom je stavljeno i stanište ove biljke Ozrenski vrh Gostilj.